ogromno mnoštvo skupilo se na veličanstvenoj skupštini u Radničkoj komori, na kojoj je dan dostojan odgovor na događaje u Jalti i Beogradu. Stožernik dr. Musa otvara skupštinu. Predsjednik vlade vitez dr. Mandić naglašava da je naša država narodna država, a poglavnik je voljom naroda državni poglavar. Potpredsjednik vlade dr. Kulenović izražava tvrdo uvjerenje da će naše oružane snage izvršiti svoju dužnost, a naša svijest ojačat će još čvršće volju za obranom. Ministar postrojnik vitez dr. Sušić naglasio je da je odluka hrvatskog naroda jasna. Hoćemo samostalnu i nezavisnu Hrvatsku. Ministar dr. Alajbegović ističe da je hrvatski narod uvijek išao putem časti, boreći se za svoja prava, pa će i sada ostati vjeran prošlosti. U toku skupštine stigao je u dvoranu poglavnik, pozdravljen neopisivim oduševljenjem. Poglavnik je i ovom prigodom progovorio ne samo prisutnima, nego čitavom hrvatskom narodu. Kao i uvijek, rekao je poglavnik, Beograd bi htio Hrvate opet pokoriti sebi, ali tu je naša hrvatska vojska koja brani Hrvatsku. To je naša zadaća i naš poziv, u tome leži sreća i budućnost hrvatskog naroda.